Ministarstvo poljoprivrede je danas organiziralo jedan u nizu sastanaka koje održava na temu suzbijanja bolesti afričke svinjske kuge, donošenja različitih mjera koji trebaju olakšati probleme u sektoru svinjogojstva i poboljšati i ubrzati ostvarivanje naših zajedničkih ciljeva. Kao i uvijek do sada, na tom sastanku su nazočili predstavnici sektora, udruženi ili u Hrvatsku poljoprivrednu komoru ili u Hrvatsku gospodarsku komoru, zatim u Središnji savez uzgajivača Hrvatske, u pojedinačne županijske udruge, ovog puta Osječko-baranjska, Brodsko-posavska, Vukovarsko-srijemska, u predstavnike velikih proizvođača, uz dolazak pojedinačno proizvođača, bez obzira na predsjednike udruga. Sastanku su se dodatno pridružili na naš poziv i inicijatori inicijative Stožer za obranu hrvatskog sela, kao i predstavnici sindikata zaposlenih u poljoprivredi Slavonije i Baranje, novoosnovanog sindikata. Mi smo naravno zamolili i kolegice i kolege koji čine važan segment nacionalnog veterinarskog sustava iz Hrvatskog veterinarskog instituta, Hrvatske veterinarske komore i Državnog inspektorata, osobito veterinarske inspekcije, da s obzirom na širinu sastanka i ovaj put nazoče, kako bi mogli dalje pomagati u odgovorima na pitanja koja su se postavljala u sastanku ili se često postavljaju u javnosti. Što možemo reći o zaključcima sastanka? Dakle, Ministarstvo poljoprivrede na inicijativu dijela ljudi na sastanku, osobito udruga koje, županijskih udruga koje predstavljaju svinjogojce, reklo da će pokušati iznaći dodatan način podrške za dio proizvođača koji nije obuhvaćen programom za nadoknadu gubitaka tijekom vremena u kojem ne mogu držati svinje, te smo rekli pokušati napraviti dodatan program potpore male vrijednosti kako bismo obuhvatili tu populaciju posjednika. Također smo potvrdili da radimo tipska rješenja za tradicijske farme, kako za one koji će držati rasplodna grla, tako i za one koji će se baviti tovom. To je naša mjera kako bismo održali i podržali tradiciju koja je važna za cijelu Hrvatsku, ne samo za Slavoniju. Ta tipska rješenja radi Veterinarski fakultet, te smo potvrdili na zahtjeve mnogih dionika sastanka da ćemo napraviti potporu koja će pokrivati 100% prihvatljivih troškova za nabavku rasplodnog materijala, podizanje biosigurnosti onima koji nisu takvu biosigurnost mogli do sada osigurati i za obnovu, rekonstrukciju ili izgradnju farmi u zonama ograničenja. Istaknuli da je njihov glavni zahtjev promptno omogućavanje klanja na gospodarstvu za vlastite potrebe, što smo mi jasno istaknuli da to promptno nije moguće, da Ministarstvo poljoprivrede i svi dionici veterinarskog sustava te brojni posjednici rade sve što je moguće kako bi to bilo što prije na snazi, no da ja u ovom trenutku ne mogu jamčiti taj dan ili datum, da mogu reći kako se epidemiološka krivulja značajno spustila, kako je broj slučajeva značajno manji, riječ je o oštrom padu, no virus je tu. Rizici doista postoje, no s obzirom na takvu trenutnu situaciju, ako je svi zajedno uspijemo održati te budemo poštivali propise Republike Hrvatske, mi se možemo nadati da ćemo takvo što moći uskoro. Jesu li oni vama na sastanku rekli koji su njihovi dalji potezi, odnosno hoće li oni, kao što su najavljivali, ako budu nezadovoljni, a jesu, nastaviti s blokadom i kako, što dalje s tim zapravo? Hoće li oni dalje biti na cesti, hoće li ići i dalje sa svinjokoljama od sutra, 1. prosinca, kako su najavljivali već ranije, znači ići? Ja sam njih dakle zamolila, ako imaju podatke o ljudima čije mi primjere navode, a do kojih još nisu došle ili naše stručne službe, savjetodavci, ili drugi ljudi koji su angažirani u poslu, da nam dostave te podatke, jer sigurno ima ljudi koji imaju objektivan problem, ne znaju za sva rješenja koja nudimo i traže našu pomoć ili prisustvo.
pa se ih zamolila, ako imaju podatke o takvim ljudima, rekli su da imaju, da nam onda pomognu i dostave. Isto tako ću se zahvaliti predsjedniku Središnjeg saveza uzgajivača koji nam je danas i dostavio popis određenih ljudi koji imaju objektivne probleme, nisu upoznati sa svim mjerama i programima i pomoći koje Ministarstvo poljoprivrede nudi, a traži i dodatnu pomoć kako bi recimo otpremili teške svinje za koje Hrvatska vlada baš danas na sjednici usvojila poseban program potpore. Ja se nadam da se takvi prosvjedi neće nastaviti, nema razloga, mi činimo sve što je moguće, apsolutno sve što je moguće, a propise ne možemo kršiti. Apelirala bih na ljude da nam pomognu kako bismo što prije ispunili doista i ono što najviše traže, a to je promet svježim mesom, prelazak na drugi režim, pa i klanje na gospodarstvo za vlastite potrebe, naravno isključivo za vlastite potrebe kako je u stvari bilo i prije odluka. Što se tiče navođenja u medijima rečenica o najava, oprostite, svinjokolje, u vrijeme kad ona nije dopuštena, hrvatske institucije moraju raditi svoj posao, ne želim upotrebljavati riječ represija, no mi moramo svi zajedno sprječavati rizik koji predstavlja nacionalnu ugrozu i ugrozu po kompletnu svinjogojsku proizvodnju, s obzirom na koncentraciju proizvodnje u tim županijama, i mi moramo naravno čuvati prehrambenu sigurnost naših potrošača. Jeste li vi na kraju svega zadovoljni sa sastankom? Ako oni baš nisu, kako onda ocjenjujete sastanak? Iskreno, ja jesam zadovoljna sa sastankom, jer je uvijek dobro uložiti dodatne napore kako bismo objasnili što su zone ograničenja, zašto moramo raditi ovako. Nikad ne treba odustati od objašnjavanja onoga što je istina. Nikad ne treba odustati od pokušaja popravljanja sebe. Ja jesam zadovoljna, ja mislim da su rekli vam to i me rekli da su oni razumjeli da mi činimo sve što je moguće.